Bio sam mili kad smo došli, jedan dan je došao da me ne uvesti. Evo da vidim. Zahvalu zaslužuje radna skupina za izradu nacrta o hrvatskom jeziku, sva upravna tijela Matice Hrvatske koja su jednoglasno i jednodušno stala iza prijedloga zakona, brojni matičari, intelektualci i institucije, Vlada Republike Hrvatske koja je doradila nacrt zakona, te Hrvatski sabor, sve parlamentarne stranke i svi. Posebno pozdravljam profesora Damašku koji je danas sa nama i zahvaljujemo na njegovom velikom opusu i doprinosu pravnoj znanosti uopće i osobito njegovom radu u Sjedinjenim Američkim Državama, ali stalnoj, kontinuiranoj i čvrstoj povezanosti s domovinom i svim bitnim međunarodnim pravnim pitanjima s kojima smo u proteklih 30-ak godina bili suočeni. Prije svega želim zahvaliti Matici na svem onom dobrom što čini za Hrvatsku, za njene građane, na kulturnom, obrazovnom, političkom, umjetničkom i znanstvenom području. Matica Hrvatske je promicatelj identiteta hrvatskog naroda. Osnovana je 1842. godine i od samih početaka ona je ugrađena u intelektualnu i moralnu povijest hrvatskog naroda. Bila je ostala svijest i savjest hrvatskog naroda, te njegova kulturna i moralna vertikala. Predsjednici Matice, njih 26 do danas, ugledni su i produktivni članovi hrvatskog društva. Bili su političari, saborski zastupnici, rektori, dekani, pjesnici, pisci, književnici, pravnici, filozofi, povjesničari, geografi, pedagozi, poduzetnici. I brojni od njih su ostavili neizbrisiv trag u hrvatskoj kulturi, u hrvatskoj politici i uopće poštovanja i uvažavanja inicijatora. I upravo takav zakon je Hrvatski sabor i usvojio 26. siječnja ove godine. Kazali ste da je to bio trenutak zajedništva, sloge, jedinstva, nadilaženja podjela, ja bih rekao skoro, moja optika prepolitična, da bih 95 glasova za ovakav povijesni identitetski zakon za značaj za hrvatski narod doživio kao nešto što je s 95 dobila svu potporu. Nažalost, nije. I to je šteta. Pa možda čak i sramota onih koji nisu digli ruku za ovaj zakon. Hvala.